Hrvatice i Hrvati, braćo i sestre, pripadnici etničkih manjina u Republici Hrvatskoj. Istina je domovina, istina je naša snaga, a domovina ishodište našeg postojanja. Ja sam Zdravko Cik, oženjen, otac 2 kćeri, 2 sina i ponosan djed 6 unučica. Dolazim iz 6. izborne jedinice, lista broj 9, nositelj sam liste. Obraćam se u ime Hrvatske braniteljske pučke stranke, braniteljsko-domoljubne stranke Hrvatske, okupljene oko platforme Savez sa narodom, široke političke inicijative koja ima za cilj konkretno utjecati na demokratske izborne procese u afirmaciji osnaživanja efikasnosti, transparentnosti i odgovornosti. Naši kandidati se nalaze u 1., 2., 4. i 6. izbornoj jedinici. Ja dolazim iz 6. izborne jedinice, lista broj 9, gdje sam nositelj. Sa mnom su redom branitelji, veterani i članovi njihovih obitelji, branitelji i mlade ženske osobe. Hrvatska braniteljska pučka stranka i braniteljsko-domoljubna stranka Hrvatske postoje već dugo vrijeme i prisutne su u političkom prostoru i životu Republike Hrvatske. Čvrsto uz hrvatski narod, vaš glas, vaša budućnost, istina i domovina. Dobrodošli u pokret zdravog razuma. Ne vidimo razliku među dosad vodećim strankama i onima koje nastoje lažirati postojanje duopola, jer postoji samo monopol. Tome je tako jer su dosadašnje politike hrvatski narod zarobile i manipulirali, počevši od zakona o pretvorbi, zakona o legalizaciji objekata u prostoru, a najviše još i Ovršni zakon. Hrvatski branitelji odbačeni, nemaju svi branitelji riješen status. Hrvatska država, vladanje po svaku cijenu, dovedena u propast. Neprincipijelnim koalicijama i neodgovornošću mi izlazimo na izbore duboko uvjereni u demokratski proces, odgovorni za svoj narod, preuzimamo ruku spasa i ovim teškim političkim trenucima. Mi se usudimo, nismo suzdržani i ne želimo čekati. Ne zaboravite, Hrvatska je uvijek bila vlasništvo hrvatskog naroda. Mi sa vama, hrvatskim narodom, dijelimo i prolazimo sve teškoće svakodnevice koje, uviđajući neuređenost djelovanja institucije koje moraju služiti dobrobiti naroda. Umjesto toga izvrgnuti smo ugrozi. Hrvatski narod je napušten i zapušten. Mi s vama dijelimo zabrinutost za budućnost naših mladih koji su već tu, očekuju uključivanje u životne procese kao i one mlade koji tek treba da stasaju. Radi svega navedenog i spoznaje da nema dijela sustava koji ne zahtjeva inventuru i potpunu doradu, mi smo vam 4. opcija i 1. izbor i obećavamo usporavanje i onemogućavanje globalističkog djelovanja vlasti u Republici Hrvatskoj, definiranje i zaštitu vanjskih granica Republike Hrvatske, očuvanje monetarne stabilnosti, suverenosti, ustavnu zaštitu vode i vodotoka u Republici Hrvatskoj, ustavnu zaštitu zemljišta, nema prodaje, jačanje veze sa iseljeništvom i održiva ekološka rješenja na bazi domaće pameti. Imali smo savez sa hrvatskim narodom u Domovinskom ratu, sada trebamo isti taj savez kako bismo vratili Hrvatsku na pravi domoljubni put. Imate kome dati glas, mi nismo kao oni. Dajući glas nama šaljete snažnu poruku protiv klijentelizma, korupcije, sluganstva drugome. Čvrsto uz hrvatski narod, vaš glas. Izađite na izbore. To je vaše pravo. Ostanimo odgovorni. Istina i domovina. Zaokružite listu broj 9 u 6. izbornoj jedinici. Zdravko Cik.